Sestre. U Hercegovini katastrofalan požar preko vikenda je progutao 3 tvrtke i 80 radnih mjesta. Danas u pretvornicu stigli radnici, ali i dopremijer BiH koji je obećao pomoć. Najgore izgorjeli su vrlo uspješni pogoni, oni iz kojih plaća radnicima nikada nije kasnila. Naša ekipa bila u Čitluku. Ovo je sve što je ostalo iza Buktinje. Užaren unutrašnjost preopasno je ući. Vatra je za vikend progutala Odiseju 97, tvornicu za šivanje posteljine i 2 tvornice plastične ambalaže AMG Roll i Lina. Jadno, to je bilo, kako bih rekla, kad je bio rat u Vukovaru. Ni Vukovar nije bio sličan tome. Pucalo je kasnije kad je sve gorilo, znači stakla, ovo sve je se topilo, beton. Nije niko mogao prići, jednostavno. Vlasnici tvornice sa užasom gledaju u kosture zgrada i izgorene skupe strojeve. Ogromna su ulaganja. To su deseci miliona maraka. Radnici su i danas došli na svoja radna mjesta, nažalost umjesto radnih mjesta samo zgarišta proizvodnih pogona. Plaću, očekuju pomoć. Danas su im iz vlade, iz općine pomoć i obećali. A hoće li je biti, tek treba vidjeti. Stigao je i do premijer BiH. Tako se ukropale firme ulagalo u Bosni i Hercegovini političko moć, ja vjerujem da će imati snage da se pomogne ovim poduzetnicima i vas i vama. Radnice hvale gazde na sva usta. Plaća nikada nije kasnila. Sada ostaju bez posla i sa kreditima. Ove ljude treba tražiti na daleko. Mi smo imali sva moguća prava ovdje s njima. Možda gazde koji nema u Bosni i Hercegovini, a i dalje. Nisu bili oni gazde ratni profiteri, već su bili radnici koji su stekli sve sa svojim radom. I baš se moralo njima dogoditi. Tako im se i događa. Uvijek ima sumnje na namjerni požar zbog osiguranja, ali vlasnik se na to ogorčeno smije. Ma kakvi. To osiguranje što mi imamo ne mere na pokriti trećinu naše štete. Ne vjeruje ni da je u pitanju podmetnuti požar. Ipak tek treba vidjeti. Danas je obavljen očevid. Čini se da je vatra planula među balama otpadnog najlona u pogonu plastike. Oni koji me znaju da ne volim lagati i ja vam obećavam sutra prve konkretne rezultate. Tvorničari i radnici čekaju sa velikom nadom. Novi potres u Toyoti, najvećem svjetskom proizvođaču automobila koji će se osjetiti u Hrvatskoj. Zbog problema s motorom s japanskog se tržišta povlači više od 90%.